Središnji nacionalni događaj Europskog tjedna sporta održao se 23. rujna 2017. na zagrebačkom Jarunu. Sport i tjelesna aktivnost u velikoj mjeri pridonose dobrobiti zdravlja građana, pa smo se kao i prijašnjih godina aktivno uključili u obilježavanje Europskog tjedna sporta, jer naš cilj nije samo uspješno poslovanje, već i pronalaženje načina kako dati svoj doprinos široj društvenoj zajednici. Zbog toga smo podržali ovaj projekt kojem je cilj podići svijest o važnosti sporta i tjelesne aktivnosti, utjecati na stereotipe o tome tko može sudjelovati u kojem sportu, jer sport i tjelesne aktivnosti moraju biti dostupni baš svima. Cilj je promicanje društvenih vrijednosti sporta, posebice zdravlja, socijalne uključenosti u i kroz sport, volontiranje i obrazovanje, te promicanje sporta za osobe s invaliditetom. Naša je poruka: budite aktivni, bavite se sportom, igrajte igre Hrvatske lutrije, jer doprinosite razvoju sporta u Hrvatskoj.